S molitvom će radost doći, otvorit će srce vrata, pa će kroz njih svjetlo proći, puno sunca, puno zlata. Dodirnut će hladne kutke po kojima teče lava, probudit će smrzle vrutke u kojima glazba spava. Moli, moli, samo moli, molitvom se srca čiste, moli, moli, uvijek moli, molitvom se misli bistre. Moli, moli, samo moli, molitvom se srca čiste, moli, moli, uvijek moli, molitvom se misli bistre. Pjesma duše tiha je ka Božje glasa, zidovi se pred njom ruše, molitva je put do spasa. Molitva je put do Krista, do istine i života. Iz nje raste mudrost čista, ljubav, spokoj i ljepota. Moli, moli, samo moli, molitvom se srca čiste, moli, moli, uvijek moli, molitvom se misli bistre. Moli, moli, samo moli, molitvom se srca čiste, moli, moli, uvijek moli, molitvom se misli bistre. Molitvom se misli bistre. Hvala Isus i Marija, svima lijep pozdrav koji ste sada u našoj emisiji Putevi. Lijep pozdrav svima koji ste sa nama i na hrvatskom jeziku. I najljepše pozdravljam, predstavit ću vam fra Marija Knezovića. Lijep pozdrav i Bog vas živi. Hvala Isus i Marija. Drago mi je da ste sa nama. Uvijek bio hvaljen, pozdrav vama i svima onima koji nas gledaju u ovoj vašoj dragoj emisiji. Želim tu i ja jednako svima lijep pozdrav. Zamolio bih vas na kratko da se našim slušalcima, uzima gledalcima predstavite. Poznajem vas po vrlo slušanoj emisiji u Sloveniji na radiju Mir Međugorje Agape. Evo ja sam fratar koji je član ovdje provincije u Hercegovini. Imam 35 godina. Jednostavno sam fratar, Franjevac i činim ono što mislim da je najpotrebnije današnjem čovjeku, a to je brinuti se za njegovu dušu, jer puno se brinemo možda oko onoga što je tjelesno, od onoga što je prolazno, a nekako mi je želja da se čovjek okrene svojoj nutrini i da shvati kako je važno imati osjećaja za svoje srce i za svoju dušu. Inače, ovdje sada djelujem u župi Posušje, to je župa koja ima oko 9,5 tisuća vjernika. Ovo je grad mladih, najmlađi grad po stanovništvu u Bosni i Hercegovini je Posušje i ovdje imam u jednoj molitvenoj zajednici ili grupi Franjevačke mladeži Frame oko 400 mladih koji se svakog tjedna okupljaju na molitve i druge duhovne susrete, a povremeno 2 puta tjedno odlazim na radio postaju Mir Međugorje gdje vodim emisiju Molimo zajedno radosna srca koja se emitira utorkom, Agape petkom, te svaki dan imam jednu malu rubriku Vjera, znanje i spoznaja. O tome ćemo malo kasnije. Sada bih vas zamolio lijepo da nešto kažete o Posušju, nešto o župi Posušje, nešto o Hercegovini, zato što ne samo da nas gledaju gledalci u slovenačke televizije, tudi preko interneta i da iskoristimo i ovu priliku. Vi ćete vjerojatno i kasnije vidjeti da imamo ovdje 2 crkve, oba 2 velike. I mnogi prolaznici se pitaju što će nam 2 crkve, zašto ih gradimo, a ja ću vam kazati da ovdje mi nedjeljom na misi, dakle obične nedjelje,
imamo oko 4000 vjernika. Imamo 5 misa. Vjernici su ovdje suživjeli se s evanđeljem, sa župom, s onim što Isus Krist nudi preko crkve i svojih sakramenata. Zato bih rekao da je Posušje, a onda kad govorim Posušju i cijela Hercegovina, kraj koji vjeruje u Boga. Ovo je kraj koji je znao trpjeti zbog vjere. Ovih dana sam u jednoj propovjedi kazao zašto smo danas ovako obeshrabreni kao katolici. Kao da nam netko želi ukrasti vrijednosti i onda jednostavno male stvari nas odvode od onoga što je važno i bitno. A naši su stari znali i u zatvoru završavati radi Isusa Krista. Zato što su išli na svetu misu. Zato što nisu prihvaćali ideologije smrti. Ideologije koje su uništavale ljude, njihovo dostojanstvo, koji su gazili njihovu vjeru. To je Hercegovina danas. Vjerna Hercegovina. Hercegovina koja živi radnički, patnički, ali dostojanstveno i ponosno, jer ljudi znaju kome pripadaju, ljudi imaju ovdje Gospu kao svoju zagovornicu i hrabro idu naprijed sa svim teškoćama i nevoljama koje život sa sobom donosi. Sretan sam što ste ove riječi kazali i da ih mogu i vidjeti i naši slovenački gledalci. Kako vi vidite mladež i porodicu u ovo vrijeme koje je teško za porodicu i za mladež? Pa ja bih rekao ovako, budući da sam stalno s mladima i po školama i po raznim susretima, seminarima, mislim da nije danas problem u mladima, nego u nama starijima, odgovornijima, koji smo prestali biti svjedoci. Prestali smo nuditi vrijednosti koje su nepropadljive. I stariji naraštaji su počeli prihvaćati logiku potrošačkog društva, logiku zabave, zadovoljstva, onoga što je tjelesno. I mladi to gledaju. I mladi to dobro znaju, dragi gledatelji. I nemojmo se varati. Imaćemo onakve mlade kakvi smo mi svjedoci, kakav sam ja svjedok kao fratar, ti kao majka, kao otac, kao prijatelj, susjed. Neće se ništa promijeniti u svijetu mladih dok se svjedočanstvo odraslih ne pokaže u svim porama društva, na radnom mjestu, u školi, u politici, u državnoj službi, u policiji, u vojsci, svugdje. Jednostavno, mi mladima moramo biti svjetlo, svjetlo koje će ih voditi naprijed. Onda ćemo moći kazati imamo mladost. Mladi nisu toliko loši kako je izazovno vrijeme, kako smo se svi skupa pomalo zaboravili i počeli živjeti u ovom liberalnom kapitalizmu koji uništava mnoge ljudske živote i to ne samo duhovno, nego nažalost, evo vidimo sada i tjelesno. Najbolje radio mi možemo slušati u Sloveniji, čitave Slovenije. Možda bi vas zamolio kratko o tome. A želio bih kazati da je to radio koji je treći najslušaniji radio u Sloveniji i da je to radio koje možemo slušati po kabelskom sustavu po čitave Sloveniji. I ako smijem bi to kazao da je baš to Gospino djelo, da je to jedna zemlja koja je ovaj radio primila kao svoj, baš nije na slovenačkom jeziku, što tudi gledalci bi željeli da bi koja riječ bila i na slovenačkom jeziku, ali mislim da je pravo da kažem da je to djelo Gospe. Dobro ste kazali. Gospa je u jednoj poruci kazala da će biti znakova u Međugorju. Znakovi su svaki dan prisutni. Od 1000 ljudi i vas iz Slovenije koji dolazite i treba ovdje naglasiti, Slovenci su dolazili u vrijeme komunizma, kada su mnogi branili to. Organizirali su kolone vlakova kako bi došli u mjesto Gospe. I dan danas Slovenci su stalno prisutni u Međugorju. To su naši dragi prijatelji, to su naša braća u Isusu Kristu. I ponosni smo zbog toga
i rado ih dočekujemo u Međugorju, rado ih dočekujemo u Hercegovini. To nikada nećemo zaboraviti. A radio postaja Mir Međugorje je uistinu čudo. Ja bih rekao, to je jedan mali radio sa velikim srcem, sa velikim slušateljima. Radio koji ima za slušatelje ljude koji su spremni nešto učiniti. To nisu slušatelji koji će se zabavljati, nego slušatelji koji žele svoje srce oplemeniti i žele slijediti Gospu, njezin glas, žele obraćenje u svom vlastitom životu. Zato taj radio uspijeva. Mnogi su bili skeptični kada se radio postaja Mir Međugorje stvarala. Što će nam? Pa tko će slušati cijeli dan religiozne stvari, molitve, duhovnost, sveta misa, krunica? To je dosadno. Ali to je danas najslušaniji program. Zašto? Jer Bog je ušao u ljudska srca, a ne u ljudsko uho. Jer mi danas imamo pregršt medija koji samo zabavljaju naše uho, naše oči, ali smo nakon tih emisija i programa prazni, mi ne znamo što bismo činili. A ono što je duhovno, ono što je vrijedno, ono što ti Bog nudi, to čovjeka podiže iz njegove teškoće i daje mu novu snagu, novo srce udahne u tebe. Zato se radio postaja Mir Međugorje proširila i danas se, zahvaljujući Gospinu zagovoru, Gospa je glavna urednica, Gospinu zagovoru proširio po cijelome svijetu. Mi nikome ne plaćamo u Sloveniji što nas preuzimaju, što nas stavljaju na svoj izbor kabelskih televizija, ali ljudi osjećaju, ja moram nešto učiniti, to je moj radio. To je radio koji nije iz Međugorja, to je radio koji je plod svakog srca hodočasnika koji je došao u Međugorje sa svih strana svijeta. Hvala za te lijepe riječi. Kako vi vidite vašu mladež koja dolazi u Međugorje? Ja ih vidim kao mlade koji traže. Naši mladi su danas otvoreni za Krista. To osjećam svaki dan. Ali je veliko pitanje koliko smo mi danas spremni ponuditi mladima Isusa Krista u konkretnom životu. Koliko ih sablaznimo. Nemojmo zaboraviti kada Isus kaže, o vi ako sablaznite jednoga od ovih mojih najmanjih, bolje bi bilo da u more upadnete, da vas nestane, da vas nema. Jesmo li mladima danas sablazan ili nadahnuće? Jesmo li im put u svjetlo ili put u tamu? A mladi dolaze u Međugorje jer traže Isusa. Mladi su otvoreni za duhovno. I nemojte se zavaravati s tim da njima nije Isus zanimljiv. Da, Isus je njima izazovan, zanimljiv, poseban. I zato oni dolaze u Međugorje jer tu osjećaju mjesto prihvaćenosti, mjesto gdje se njima obraćamo, mjesto gdje su oni važni, mjesto gdje se osjećaju kod kuće, mjesto gdje na jedan način ti mladi osjećaju odgovornost za svoj život, odgovornost za budućnost ovoga svijeta. Zato je mladost, radost Međugorja, radost crkve katoličke i ti susreti mladih koji se u Međugorju događaju svake godine su zapravo glasna poruka crkvi. Imate mlade, crkva ima budućnost, jer je na Isusu Kristu sazidana. Mladi su snaga, duh je snaga koji vodi i zato oni nadahnuti u Međugorju, potaknuti Gospinim zagrljajem, odlaze u svoje župe, odlaze u svoje škole, u svoje fakultete i postaju svjedoci jednog novog, radosnijeg kršćanskog života. Možda bi koja riječ kazala o Božjoj ljubavi, o misi, krunici i možda bi i našim gledalce i malo nagovorila. Da. Gospa u više poruka kaže, draga djeco, molite srcem, postite srcem, slavite misu srcem, klanjajte se srcem. To je ujedno i program Međugorje. Molitva, post, pokora. Nema katolika bez mise. Mi danas imamo navalu modernističkih
liberalnih pogleda. Dragi katolici, vi koji nas sada gledate, želim ti jedno reći u svoj ljubavi. Ako ne ideš nedjeljom na svetu misu, u svoju župu ili drugdje, a nisi bio zato opravdano spriječen bolešću ili nečim drugim, pitaj se jesi li katolik. Katolici nisu osobe koji su napisani na papirima, u dokumentima svoje župe, svoje crkve. Katolik je čovjek koji živi svoju vjeru. Sportaš nije sportaš zato što mu piše na leđima ime ili nosi dres. Sportaš je onaj koji igra, koji se natječe, koji sudjeluje, koji pobjeđuje, koji prima poraze. Tako i s nama katolicima. Bez svete mise nema katolika. Nemojte se varati. Bez ispovjedi nema katolika. Nemojte misliti ja ću sam nešto moliti, ja ću se sam Bogu pokajati. Ne možemo sami. Ne samo da ne možemo bez Boga, nego ne možemo ni bez ljudi. Bog nam je darovao ljude. Zato vam stavljam na srce svetu misu. Ona je izvor kršćanskog života. Ona je sve zapravo što nam Bog može dati u naš konkretan život. Zato idi na svetu misu. To je mjesto gdje je zavičaj tvoga srca. To je mjesto gdje se duša tvoja odmara. To je mjesto gdje boli svoje patnje možeš primijeti Bogu i onda svjež, nov poći u budućnost. Ja mislim da treba kazati koju riječ o Slavku Barbariću, zato što je on bio i par puta kod nas i u Sloveniji i u jednu zahvalnost da sam molio da nešto kažemo u njemu. Fra Slavko Barbarić, već izgovor njegovog imena puno govori. Borac za Isusa Krista, vojnik crkve katoličke, veleposlanik Gospina ukazanja u Međugorju. Tako bi ga sagledao onako na prvu. Fra Slavko je živio 24 sata dnevno za Gospu i za Međugorje. Fra Slavko je cijeloga sebe razdao. Mnogi će kazati kako je umro mlad, ali ne. Njegov život je bio ispunjen. Njegov život je bio svijeća koja je izgarala na oltaru crkve, koja je izgarala za potrebe hodočasnika, svih onih koji su ga dolazili rado slušati, onima koje je pohađao u raznim zemljama svijeta, želeći im nositi poruku mira, poruku ljubavi, vratiti nadu onima koji su pali u očaj, koji su se izgubili. Evo to je Fra Slavko. Fra Slavko čiji je grob danas u Međugorju mjesto molitve, mjesto susreta, ja bih rekao mjesto i ispita naše savjesti. Što činim ja? Kako je moje kršćanstvo? Kako je moje srce? Gdje je moja duša i što se sa mnom događa? Kako vi vidite Međugorje i sporočila nebeske Majke Marije, gdje se zapravo dodirnula Božja ljubav? Međugorje je dar crkvi. Kad kažem crkvi, to znači svima nama. Međugorje nije stvarnost Međugorja. Međugorje je stvarnost vjernika širom svijeta. Međugorje nije u Hercegovini. Međugorje je u tvome i mome srcu. Međugorje je u hodočasniku. Međugorje je u tebi koji si sada u Mariboru, u Ljubljani, u Kranju, u Celju, u Kopru, u Novom Mestu, u Ljubljani. Tu je Međugorje. Tu je Međugorje. Ti si svjedok. I brojni koji su došli upravo u Međugorje postaju obnovitelji duhovnog života u svojim mjesnim crkvama, u svojim župama, u svojim biskupijama. Brojni biskupi zahvaljuju za dar Međugorja. Tolika su duhovna zvanja se rodila u Međugorju. Danas imamo po svijetu bezbroj svećenika, mladića koji su došli u Međugorje, dobili duhovni poziv i kazali ja želim služiti Isusu Kristu, želim biti crkva koja će biti ljudima na spasenje i na dobro. Zato je Međugorje jedna uistinu velika duhovska obnova cijele crkve. Međugorje ima svoje osporavatelje. Međugorje ima one koji ga ne prihvaćaju. Ali
tko je Isusa prihvatio. I Isus je bio osporavan. Isus je razapet. Svi su Isusa ispljuvali. Glavari svećenički, pismoznanci, vođe. Ali je ostao njegov trag, ostao je život. Zato što je ono što je grad na gori, ne može se to zanijekati. Ne može nitko zanijekati u Međugorju 1000 obraćenika. Dobro je rekao jedan duhovni vođa, ja neću, kaže, dokazivati Međugorje. Ali mi vi osporite ove ljude koji su došli ovdje, obratili se, koji su počeli iznova živjeti, koji su shvatili što je sakrament braka, koji su prestali činiti zlo i pobačaj, koji su počeli živjeti duhovni, moralni život. Neću vam ja ništa dokazivati. Dokažite vi meni što je s tim ljudima. Zašto se u Međugorju događaju tolika obraćenja? Je li to samo od sebe? Ne, to je dar Božiji, dar neba. I zato otvorimo srce za ovu milost koju nam Bog daje po Gospinu dolasku, po našim vidiocima u Međugorje, a to znači svima nama. Ja bih se na kraju emisije zaželio zahvaliti svima koji pripremate ovaj divan program na Radio Mir Međugorje, u ime svih slušatelja Radija Mir Međugorje u Sloveniji, posebno sve ovih koji su bolesni, u bolesničkim krevetima. A što bi na kraju emisije kazali nam, Slovencima, koji vrlo vole Gospo i koliko znam, vrlo rado i zapjevaju ovo lijepo slovenačko pjesmo o Majci. Došli smo ti, majko draga, da. Dragi moji Slovenci, draga moja braćo, ne dajte se zavesti. Isus kaže, bit će puno lažnih proroka. Biće oni koji će vas htjeti zavesti, koji će htjeti potamniti vašu vjeru. Nemojte se izgubiti. Slovenija je katolička zemlja. Kada to kažem, izgovaram to s velikom odgovornošću. Slovenija je krštena u svojim vjernicima. I nemojte dopustiti da vam netko vašu vjeru obezvrijedi, a da vi svojim životom budete ljudima sablazan. Budite svjedoci, dragi Slovenci, drage Slovenke, dragi molitelji, Gospini štovatelji. Bog vam daje zadaću. Svi imate zadaću. Nemojte misliti da niste važni. Ti si važan. Tvoju Sloveniju ne vodi ni predsjednik, ni premijer, ni ministri. Ti možeš voditi Sloveniju svojom molitvom, svojom krunicom, svojim svjedočanstvom. Budite u to uvjereni. Vi ste članice Europske unije. Uzmite iz Europe sve što je dobro, ali nemojte prestati biti katolici. Nažalost, u Ustavu Europe ne postoji Bog, ali postoji u tvome srcu. Zato ova Europa propada, zato je došla kriza, zato je ovolika nepravda i stradanje u svijetu. Ako želite imati budućnost u Sloveniji, ostanite uz Krista, a Gospa neka vam bude zagovornica, naša majka iz Međugorja, da vas prati njezin zagovor, da vas štiti i čuva. Bio sam kod vas u nekoliko mjesta, držao seminare i vidio sam kako ste radosni u Gospodinu, kako postojite kao svjedoci. Bog neka vas blagoslovi. Dobro nam došli u Međugorje. Ovo je vaše Međugorje. Ovo je vaš dom, vaša kuća. I radujemo se zbog svakog srca koje se obratio. Bog neka vas blagoslovi. Puno vam hvala na ovom razgovoru u ime, svoje ime, u ime naše televizije i u ime naših gledalca. Riječ hvala je premalo. Hvala i za sve ove divne emisije, riječi koje nam kažete o ovim emisijama i vjerujem da će u sljedećih emisija da ćete vi i to kazati. I neka vam bude Bog bogat naplatnik. Zahvalio bih se vam na vašem lijepom prijemu da ste si uzeli čas i Bogu hvala. A sve gledalce u Sloveniji lijepo pozdravljam sa ovim starim kršćanskim pozdravom. Hvala mi Isus i Marija. Hvala lijepa i s Bogom. S Bogom.
skakale, puno jasniji je svijet. Rukama koje su žuljave, puno trajniji je kret. S malo svjetla prepoznat ćeš put, dovoljno da se vratiš natrag. Jer kad jednom ti dohvatiš put, više natrag se ne vraćaj. Stvorena za nebo, još od vječnosti. Ne griješi dušu zbog malozemnosti, već nosiš prvu klicu uz krsla, u dlanu urezan je križni put. U srcu mnogo, mnogo pitanja, ali Isus je tvoj put. Usnama koje su šutjele, puno vjernija je, nogama koje su krećale, cilj ostvaren je već. S malo svjetla prepoznat ćeš put, dovoljno da se vratiš natrag. Jer kad jednom